grad marljivih i predanih ljudi, čiji su rad, rezultati i uspjesi prepoznati diljem cijele Hrvatske pa i šire. Grad uspješnih gospodarstvenika i vrijednih radnika. Grad bogate povijesti koja prema prvim pisanim tragovima seže do 1264. godine, ali i s vrijednim arheološkim nalazištima iz rimskog doba. Grad vrijedne kulture i sakralne baštine s iznimnom baroknom crkvom u središtu mjesta. Grad sačuvanih prirodnih ljepota smješten neposredno uz rijeku Dravu. Prelog, srce i motor Međimurja, horvatskog cvetnjaka med Murom i Dravom, županije ponosnih Zrinskih, junaka Petra Zrinskog i njegove supruge Katarine, heroine i pjesnikinje, prve žene u Banskoj Hrvatskoj koja je pisala književne tekstove. Županija je to vrsnih vinara koji cijede kapljicu iz raskošnih vinograda kojima se divio i rimski pisac Plinije kad je kušao vino iz Stridona, današnje Štrigove. U ovom lijepom okruženju u vrtu Hrvatske djeluje već 5 godina i Innerwell klub Prelog, koji u Innerwell godini 2014-2015 ima čast predsjedati Hrvatskim distriktom 191 i organizirati godišnju distriktnu Innerwell konferenciju u gradu Prelogu, i to u godini kad je centralni moto Innerwella Osvjetlimo put, a odabrala ga je ovogodišnja predsjednica International Innerwella prijateljica Abba Gupta iz Indije. Vodeći se ciljevima International Innerwella, a to su zasnivanje istinskog prijateljstva, stimuliranje vrline osobnog služenja i njegovanje internacionalnog sporazumijevanja, članice Innerwell kluba Prelog organizirale su u svom petogodišnjem radu brojne humanitarne akcije. Prisjetimo se samo nekih.
Kako napominje predsjednica Hrvatskog Innerwell distrikta 191 u godini 2014-2015, prijateljica Marija Hrešć, čineći dobro drugima, usrećiti ćemo i sami sebe. Ističe da u gradu Prelogu žive i rade iznimno vrijedni, radišni ljudi, koji već desetljećima uspješno i dokazano osvjetljavaju put u privredi i gospodarstvu grada, pa i šire.
Uporni su kad slijede svoje plemenite ciljeve i sve to uz bezuvjetnu dobrotu, ljubav i prijateljstvo. A sve su to istovremeno i Inervelska načela. U skladu sa središnjom ovogodišnjom temom Osvjetlimo put, članice Hrvatskog Inervela posvećuju se aktivnostima vezanim uz poštivanje i priznavanje žena, zdravlje dostupno za sve i zdrav svjetski poredak, za sretniju budućnost djece, osigurano obrazovanje za sljedeće generacije te za čist i zeleni okoliš. Jer zajedno ćemo ovaj svijet učiniti boljim i sretnijim mjestom za život. Prelog, Prelog, mali grad, vunjem saki živi rad, vunjem usi navek mlad, dojdi tebu Prelog grad, se okoli Preloga, sedem lepih naselja, od juga se do severa, od istoka do zapada. Hemuševec, Draškovec, Cirkovljane, Čukovec, Otok, a i Oborovec, i moj mali Čehovec. Prelog, Prelog, mali grad, u njem svaki živi rad, u njemu si navek mlad, dojdi tebu Prelog grad. Tu su ljudi vredni si, očeju delati, za familiju se boriti, s familijom se štimati. Sveti Jakob, čuvaj nas, Sveti Jakob, štiti nas, v Prilogu se čuje glas, Sveti Jakob moli za nas. Prelog, Prelog, mali grad, u njem svaki živi rad, u njemu si navek mlad, dojdi tebu Prelog grad. Od Preloga do Čukovca, to je zemlja Priločka, od Draškovca do Oborovca, to je zemlja Horvatska, od Cirkovljana pa do Otoka, to je zemlja Priločka, od Hemuševca se do Čehovca, to je zemlja Međimurska. Prelog, Prelog, mali grad, u njem svaki živi rad, u njemu si navek mlad, ponosan je Prelog grad. Prelog, Prelog, mali grad, u njem svaki živi rad, u njemu si navek mlad, ponosan je Prelog grad. Prelog, Prelog, mali grad, ponosan